i nedavna smrt dječaka iz Pribave kojeg je ubila zaostala mina, još jedna je ko zna koja u nizu opomena da opasnost od mina i dalje je više nego velika. Zadnja nesreća u kojoj je smrtno stradao dječak iz Pribave, istina, dogodila se na teritoriju općine Petrovo, no i dalje i na području općine Gračanica mine prijete na puno lokacija. Mine su do sada na području općine Gračanica ubile ili teško povrijedile veliki broj ljudi. Prema podacima do sada, odnosno od 96. do 2013. na području općine Gračanica je poginulo 10 lica, a 15 je povrijeđen. Služba za civilnu zaštitu je i za 2014. godinu napravila prijedlog prioriteta deminiranja koji je usvojen od strane općinskog načelnika i dostavljen je BiH MAK-u u razmatranje i sastavljanje kantonalne liste prioriteta deminiranja za 2014. godinu. Evo najnoviji podaci, odnosno najnovija minska nesreća koja se desila u Republici Srpskoj pokazala je da mine ne miruju i da predstavljaju stalnu opasnost po građana. Do sada su na području općine Gračanica deminirane značajne površine. U potpunosti je očišćena obala rijeke Spreče sa gračaničke strane, ali još je puno površina pod minama. Prema ukupnim podacima na području općine Gračanica i prema procjenama BiH MAK-a na području općine, znači ukupna sumnjiva površina je 8 milijuna 37.000 metara kvadratnih. Do sada je na području općine deminirano 1 137 000 metara kvadratnih, odnosno deminirano je 39 projekata. Na području općine, znači imamo trenutno 20 projekata koji su spremni za deminiranje i sa obezbeđenjem sredstava isti se mogu odmah deminirati. Prema strategiji BiH MAK-a planirano je da BiH do 2019. godine bude zemlja bez mina, a u stvarnosti, ukoliko se nastavi ovim tempom rada, BiH bi tek za 50-ak godina mogla završiti ovu misiju. Do tada valja nam činiti sve da što manje ljudi strada od zaostalih mina. Teška zadaća.